Poštovani gledatelji, vi pratite emisiju Na raskrižju. Naša današnja gošća je ravnateljica Dječjeg vrtića Smilje, gospođa Gorana Rakić. Dobar vam dan. Dobar dan i vam. Kako ste mi? Dobro, jako dobro. Evo, mene je sad u početku bunilo to ravnateljica Dječjeg vrtića Smilje, a zapravo više objekata. Možemo malo više o tome? Ustanova je Smilje, znači ustanova se zove Dječji vrtić Smilje. Imamo 8 objekata, 7 objekata nam je u Šibeniku, 1 nam je u Zatonu. Uh-huh. I vi zapravo upravljate svim tim objektima. Tako je, 8 objekata, 105 djelatnika, preko 60 odgojiteljica, 440 djece. Impozantna brojka. Je. Evo sad su baš upisi. Jesu. Možemo malo više o upisima? Mislim da je ovo 3. ili 4. godina e-upisi su. Krenuli su 4. travnja, traju do 15. travnja ove godine. Znači sve su e-upisi elektronički. Kroz ova 2 tjedna naši roditelji sa svojim OIB-om ne smiju biti upisani u niti jedan drugu ustanovu, upisuju se u ustanovu koju žele, znači na području grada Šibenika, upisuju dijete u vrtić koji žele i biraju alternativu. Ako po broju bodova slučajno ne upadnu neka od ta dva vrtića, uvijek postoji treći, odnosno kao što smo rekli 8 objekata, 26 skupina, uvijek će se naći neko mjesto. Šta je potrebno da bi se dijete upisalo u vrtić? Pa ono što je nama najpotrebnije, to je da su djeca procijepljena, moraju biti zakonski procijepljena, prebivalište roditelji moraju imati na području grada Šibenika, liječničku potvrdu, mislim da su to tih par stvari koje imaju i na našim stranicama i mogu provjeriti. A je se stvara problem oko te procijepljenosti? Znam da je prije par godina je, a sad je se smanjilo malo, mislim, nekako čini. Kod nas se ne stvara jer mi, nažalost, ne možemo primiti djecu koja nisu procijepljena, tako da roditelji valjda znadu ako dijete nije procijepljeno da ne može biti upisano u gradske, odnosno naše vrtiće. Kako se bira vrtić? Znači, doslovce možete izabrati koji god vam odgovara. Nema neke kategorizacije po, ne znam, kvartu Po području gdje roditelji žive, ne. Znači, ono što vam odgovara, vi na to aplicirate. Sad samo sustav sam boduje. Ima pravilnik o bodovanju prilikom upisa djece u vrtić. Sustav sam boduje i ako naravno ima mjesta u toj skupini, u tom vrtiću gdje vi upisujete dijete, naravno se dijete upiše. Za sad imate baš dosta projekata na kojima aktivno radite. Je. Hoćemo početi sa kojim god vam je draže. A možda ovim zadnjim koji nam je donio 5 milijuna kuna, nešto malo manje, 4 milijuna 880 tisuća kuna. Evo, gotov je i natječaj koji smo proveli vezano za ovaj projekt. Projekt traje do 9. mjeseca 2023. godine. To su produljeni boravci u naših 5 objekata u vrtiću. Sad, znači, upisima smo imali ponudu tih produljenih boravaka, a i ponudu novog vrtića koji se radi Ljubice. Znači, 5 objekata produljenog boravka. Roditelji se sad, znači, prilikom upisa isto mogu prijaviti. Natječaj je gotov, odgojiteljice smo dobili, odgojiteljice imamo. Spremačice, kuhar, jedino što nam se na natječaj nisu javili, logoped i rehabilitator. Očito je to problem u cijeloj Hrvatskoj. Ali mi idemo dalje s našim natječajem, svi smo jako ponosni. U natječaju će još biti i mini aktivi, odnosno stručna usavršavanja naših odgojiteljica, djelatnika 11 stručnih usavršavanja. Dobili smo novce i za opremu, tehniku i za te produljene boravke. Znači, produljeni boravak sam po sebi kaže da je to nešto van radnog vremena vrtića. Kako je naše radno vrijeme od 6.30 do 16, odnosno 16.30, taj produljeni je od 16.30 do 21 sat. Naravno da roditelj najviše može dijete biti 10 sati u vrtiću, automatski se izračuna kad dijete može doći u vrtić najranije, odnosno do 21 sat najkasnije može biti. Bit ćemo koja će biti potreba, za sad imamo već 60 djece koji će krenuti odmah, a nakon upisa ćemo biti svi pametni pa ćemo vidjeti kako ćemo nakon ljeta, koliko ćemo imati još potrebe djece i kako ćemo sve to regulirati. Ali to je zapravo već dugo vremena nužno. Ja ne znam, evo kako već se do sad, super je pohvalno da se to zapravo i napravilo. Mi imamo smjenski boravak, već imamo preko 20 godina i to je naš dječji vrtić Građa i on radi do 21 sat i on nam je pun. Prije par godina smo stvarno otvorili u dječjem vrtiću, biti u jaslicama, Tintelinić, smjenski boravak nije nam se pokazao, odnosno produljen, nije nam se pokazao dobar. Na kraju smo imali jedno dijete s jednom odgojiteljicom pa smo to morali zatvoriti.
Očito nije. Sad smo se malo više bazirali na Šobićevac. Puno ima mladih obitelji, djece, tako da mislim da bi gore moglo biti i više potrebe i zato smo krenuli prema gori. Kroz ove produljene boravke vam je to dječji vrtić Građa, Šibenski Tići, Vjeverica, Ciciban i Mali Mihovil. Isto anketom kroz jaslice Tintelinić nije bilo potrebe, pa smo prebacili još jedan naš Šobićevac. Sad gore imamo preko 60 djece, a kažem, nakon upisa će sigurno biti puno veća brojka. Ja isto mislim da će to krenuti. Dakle, tete ste zaposlili, ali možemo još jedan put pozvati ako neko nije znao možda, a te struke što vam fali? Naravno, odgojiteljice su se javile, imamo potreban broj. Odgojiteljica još nije bilo upravno vijeće, će biti uskoro da to i riješimo. Naravno, uvijek odgojiteljica koja završi može slobodno doći na razgovor kod nas, uvijek ćemo ili naći mjesta ili dogovoriti se, toga fali. Fali odgojiteljica. Mi za sad ne primamo nestručan kadar u našu ustanovu, tako da jedino ko radi sa našom djecom su odgojiteljice koje su završile taj fakultet. Mm-hmm. Radite aktivno i na vrtiću u Crnici? Je. Vrtić u Crnici, znači puno pitanja, puno roditelja čeka. Ove godine nismo imali premještaj za taj vrtić, samo iz jednog razloga jer ne znamo kad će biti otvoren. Kroz rujan hoće. Ali hoće li biti 1. rujan, 5. 7. 10. to još nismo sigurno. Radovi i dalje jesu u punom tijeku. Otvorit ćemo ga, znači, na jesen ove godine. 4 sobe, 2 jasličke, 2 vrtičke. Vi ćemo isto sad nakon upisa koliko na nove djece dolazi u taj vrtić. I vi ćemo, šta ćemo dalje, hoćemo imati samo 2 možda otvorene sobe ili 4. Znači sve nakon upisa ćemo biti pametniji. Osim tog vrtića koji će sad biti, znači, kroz rujan otvoren, to će biti naš centralni vrtić, bit će tu i sobe naše stručno razvojne službe, kuhinja, praona, to nam je centralni, napokon ćemo sad biti svoji na svome, odnosno skroz odvojeni, imat ćemo svoju kuhinju i iz naše kuhinje će ići distribucija hrane po vrtićima. U međuvremenu nam je gotovi projekt za širenje dječjeg vrtića Šibenski Tići, koji bi bio toplom vezom povezan sa trenutnim objektom. Ispod je parcela jedna naša, tu bi išli sa 2 sobe nove i dvoranom. Tu bi se više bazirali na djecu s poteškoćama u razvoju, jer imamo dosta djece, svaka naša skupina skoro ima dijete s poteškoćama i svako dijete sa težom poteškoćama ima 3. odgojiteljicu u skupinu koja radi individualno 1:1 s tim djetetom. Tako da nam je projekt za Šibenske Tiće nešto što je jako važno za sam grad, gdje ćemo imati zasebnu skupinu djece s poteškoćama, pokraj toga djecu normalne skupine i dvoranu. Projekt je gotov, samo moramo još pričekati za financiranje neke EU programe ili projekte, pa ćemo i to realizirati. I trenutno radimo na projektu širenja i Malog Mihovila na Jamnjaku. Tamo su nam samo 3 sobe, potražnja je velika, prekrasno je dvorište i prekrasne su i odgojiteljice i sam vrtić i sve, ali mal kapacitet. I jedno 3 sobe ne bi nam tu još trebale, tako da radimo na tom projektu, pa ćemo jednog dana, nadam se, i to realizirati. Dijete uz nekakve normalne vrtičke aktivnosti, pretpostavljam da ima i nekakve drugačije aktivnosti u vašim vrtićima, da li se još nečim bave, da li imaju, znam da imaju dramsku. Da, naši vrtići imaju drugačije programe. Imamo zajedno sa dječjim vrtićem Šibenska Maslina, imamo dječji zbor Cvrčak i isto tako sa Šibenskom Maslinom imamo etno igraonicu Balarin. To su zajednički programi koji su ostali nakon razdvajanja ustanove, gradski vrtić u 2 ustanove, znači dječji vrtić Smilje i Šibenska Maslina. Ono što još nudimo našoj djeci, odnosno njihovim roditeljima, to je dramska, vjerska skupina, imamo i engleski program i ta smjenska. Nakon, sad kad nam krene ovaj produljeni boravak, imat ćemo rad sa djecom, darovitom djecom, likovni, glazbeni i te programe ćemo integrirati u taj isto redovni rad i sportski. Naravno. Dakle, zapravo sve aspekte nekako pokušavate staviti pod jedan. Tako je, tako. Jedino što nam je problem, na primjer, logoped i rehabilitator, to nam je velika želja da imamo, ali evo jednostavno
nakon natječaja nikad se niko ne javi, tako da, nažalost, nismo jedine kome to fali. Evo, mi ćemo svakako pozvati ovaj gledatelja, ako gledaju, da se jave na taj natječaj. Meni se čini da danas nije lako spremiti djecu za prvi razred osnovno, da to ima dosta posla. Ima, a zato imamo naš stručan kadar i naše odgojiteljice koje su završile ili 3 ili 5 godina našeg fakulteta, jer su magistre svoje struke. I pomalo, sve kroz igru i kroz učenje spremimo djecu za vrtić. Imamo našu stručnu razvojnu službu koju i ovim putem moram zahvaliti na svemu što rade za djecu. Naša psihologinja s djecom s poteškoćama, naša pedagoginja sa samim programima odgojno-obrazovnog rada, naša zdravstvena voditeljica koja zadnje 2 godine pogotovo radi u teškim uvjetima s ovom koronom. Nadam se da je to sad i za nas. Tako da imamo jako jedan dobar tim. Kažem opet, na početku sam rekla, imamo 105 djelatnika, uprava nam je tu relativno mlada. Puno radimo, ali i puno toga još želimo napraviti. A sve za dobrobit, naravno, naše djece. Priprema za školu, imamo odgojno-obrazovni naš program, zna se kako se radi i naša djeca spremno krenu u prvi razred osnovne škole. Pretpostavljam da, evo, vi ste spomenuli da s koronom stvarno jeste imali velikih poteškoća. Jesmo, još uvijek imamo. Nisu nam više djeca da nam idu samo izolaciju kad jedno dijete ima u skupini je pozitivno na koronu, da ide cijela skupina, ne, ide samo jedno dijete, ali ima dosta post korone. Nažalost, naše odgojiteljice su tu jednako propatile kao i djeca, tako da još uvijek mučimo muku sa bolovanjima, ali evo, vraćamo se nekako svi u normalu. 2 godine nije bilo vodenih kozica, sad nam je i to krenulo, nije bilo gripe, sad nam je i to krenulo, ali evo, vraćaju se i djeca sa ljepšim vremenom, nadam se da će toga još i manje biti, odgojiteljice se isto lagano vraćaju. Zdravstvena voditeljica naša Zdenka je odradila jako težak posao, ali ovim putem želim zahvaliti roditeljima na strpljenju. Mi smo išli po svim preporukama, stvarno smo radili jako teško, tako da želim zahvaliti i roditeljima i djeci i svima koji su sudjelovali u ovoj koroni, jer evo, napokon nadam se da smo zajednički pobijedili. Zapravo, kad se pojavi u vrtiću ta neka od standardnih tih dječjih bolesti, bitno je prijaviti. Da li roditelji prijave na vrijeme uvijek? Pa, od 440 djece puta 2 roditelja ima svakakvih situacija. Ima roditelja koji pokušavaju nešto prešuti, ali mi znamo da su djeca najiskrenija i da dijete samo kaže da je poput jutros, ne znam, sirup protiv temperature i nakon toga dođe u vrtić. Ne radu štetu nama, radu štetu drugoj djeci. Ima puno roditelja kojima nema ko čuvati djecu, nemaju bake, dide, tete i jednostavno vrtićin je jedino mjesto gdje su djeca sigurna i da mogu oni sigurno i smireno ići na svoj posao. Tako da i ovim putem apeliram, ima stvarno roditelja koji odmah zovnu i kažu u čemu je problem, jer moramo i mi reagirati. Ne daj Bože nekih drugih bolesti, da reagiramo mi kao ustanova i naša zdravstvena voditeljica, zna se točno protokol, šta treba napraviti. Tako evo, apeliram i ovaj put da kad su neki problemi malo veći, ne daj Bože, da se odmah javi vrtiću, da mi možemo skupa sa našim i pedijatrima i drugim doktorima napraviti ono što moramo. Šta je najgore? Vodene kozice, uši, šta? Čega ima najviše? Ne, sad imamo samo trenutno vodene kozice, uši rijetko. Bude, ali rijetko. Sad su trenutno vodene kozice, sve dječije, pod navodnike radosti imamo. Dobro, trebaju si dobiti vodene kozice, pa bolje nek dobiju sad nego kasnije. Kad mi dovedemo dijete u vrtić ujutro, kako njemu izgleda dan? Evo, mi nemamo pojma roditelji šta oni rade u tom vrtiću, tako da nas silno to zanima, a od njih dobijamo po koju informaciju u raznim momentima. Da, neko djece malo više govori, neko malo manje, neko drži sve za sebe. Ima puno djece koji kažu danas je bila juha, danas je bila juha. Kažem opet, jedan veliki sustav od same kuhinje centralne koja nam je u Šibenskoj Maslini trenutno, koju mi smo pod HACCP sustavom, raznolike zdrave hrane, tako da imamo naš kućni red, imamo naš odgojno-obrazovni rad, imamo naše programe, kurikul, godišnji plan i program, godišnje izvješće, sve po PS-u što bi rekli. Naš kućni red sam kaže da je najbolje da dijete dođe do 9 sati u vrtić, jer svako dijete nakon toga ima odgojno obrazovni rad sa njegovom odgojiteljicom. Ono dijete koje dođe ranije u 6:30, dijete ima 5 obroka.
ima zajutrak, doručak, onda ide užina, ručak i onda opet ide užina. To što se tiče tog dijela hrane. Nakon doručka ide odgojno-obrazovni rad. Zato uvijek apeliramo da dođu do 9, jer onda se i prekida kad roditelji non-stop zvone, dolazu djeca, prekida se odgojno-obrazovni rad, što nije dobro ni za odgojiteljicu, ni za samu djecu. Nakon toga svaka odgojiteljica ima pravo sama odlučiti što će raditi taj dan s djecom. Ide se kad je lijepo vrijeme vani, pogotovo na dvorište. Ona vrtića koja nemaju dvorište imaju dvorišta ili od škole ili kroz šumicu gor na Šubičevac ili idu u grad šetnjom ili imaju nekakve projekte vezano za grad pa idu šetnjom ili su u kazalištu, pardon, ovih nešto ima. Nakon toga vam dolazi ručak, ako su jaslice ide se na popodnevni odmor, odnosno spavanje, njima je velika potreba za spavanje. Ili ako je neka mješovita ili preškolska skupina, priprema za školu ili opet nekakve aktivnosti, pomalo dolaze roditelji, to vam je to. Ono što je opet razdvojilo, to su taj ulazak roditelja u vrtić, pa ne vide neke osnovne stvari, ali zato mi imamo naše odgojiteljice koje su spremne tu uvijek dati nekakvu informaciju roditelju što god treba. Pogotovo ako zatraže ili individualne sastanke, to je nakon naše smjene, ili sastanke grupne, što god treba, mi smo tu ili imaju nekakve oni prijedloge što bi željeli raditi ili da se napravi neka tema za nekakav sastanak. Sad će se pomalo to isto vraćati. Odgojiteljice su međuvremenu imale svoje Viber grupe, WhatsApp grupe gdje su slale nekakve određene informacije roditeljima koje onda bilo potrebno. Dobro, to je korisno da ostane u svakom slučaju. Tako je, mi imamo našu web stranicu, komuniciramo s roditeljama redovito. Roditelji sami znadu za sve što im treba, da uvijek mogu nazvati upravu i pitati. Mi smo tu uvijek spremni i za savjet, pogotovo sad za upise, što god treba da nam se obrate. Ima radimo puno projekata vezanih za naš odgojno-obrazovni rad u skupinama. Vrtići imaju svoje projekte koje radu sa djecom. Sve proizlazi od samog interesa djeteta. Da li je to sad vezano za grad, za državu, za vodu, životinju, bilo što. Bitno da prođe, dođe od interesa djeteta. Evo sad trenutno imamo naša dva projekta na državnoj smotri. Oba su nam vezana za grad Šibenik, čak jedan i za našeg Dražena Petrovića. Sve je krenulo od inicijative djeteta i jako su zapaženi i nagrađivani što se tiče same struke. Meni se čini nekako da je ova korona stvarno ove zadnje 2-3 predškolske generacije nekako manje idu vanka, manje ima predstava, manje ima svih događanja za njih. Mislim, znam da se trudite maksimalno, ali jednostavno ono nije... Jednostavno to su bile mjere. I mi nismo smjeli raditi ništa kontra mjera. To je baš nekako šteta. Je, ali smo zato nismo smjeli možda ići u kazalište, ali kazalište je došlo kod nas. Uh-huh. Primjer, Grudica je bila sada po našim vrtićima i bili su po našim dvorištima, djeca su to odgledala. Sve što smo mogli organizirati na dvorištu, na otvoreno, a mjere to dopuštale, sve smo organizirali. Zakinuti se da bili za nekakve stvari koje su bile vezane za zatvoreni objekt. Primjer, govorim kazalište, u tom trenutku nismo smjeli dolaziti. Ali to sve što smo mogli napraviti obrnuto pa da se dođe kod nas, sve smo odradili. Možda ona generacija 2020. kada je sve tek krenulo, kada nismo znali što je korona, zakinuta predškola, zakinuta za možda završnu svečanost. Svaka naša završna generacija koja nam odlazi iz vrtića, ide u školu, to bude jako emotivno. Znači, to bude nešto što se odgojiteljice ili nakon par godina opraštaju sa svojim djecom koja idu u školu. I to su te završne svečanosti kojima i djeca pokazuju roditeljima što su naučili i odgojiteljice, a uključimo mi i roditelje, pa nam i oni odglume, i oni otplešu. Evo, naš mali Mihovil ima etno igraonicu u svojoj skupini gdje su mješovita, ali pretežno grupa predškolaca. Tu nam je integriran ta etno igraonica Balarin i prošle godine su i roditelji zaplesali, naučili sve plesove kao i djeca. Ali evo, s obzirom da ste vi bili dugo teta, a sad ste i ravnateljica, moram vas pitati za sve te klince koji imaju jednostavno tešku prilagodbu. Jel imate neki savjet za roditelje kojem vjerojatno srce puca dok ga ostavlja tamo dok vrišti, a onda on prestane vrištati? Tako je, upravo to. Odgovorili ste sami. Odgovorili ste sami. Je, u tom trenu najgore je taj period prilagodbe koji traje 2 tjedna. Zato nam je 2 tjedna, ali kroz 2 tjedna je najbitnije slušati odgojiteljicu, stručnu razvojnu službu.
Odgojiteljica će reći u tom trenu, danas dijete može ostati 5 minuta, pola sata i to se produži kroz 2 tjedna dok dođe dijete već do spavanja, ako je spavač, ako ne, pogotovo veća djeca to brže prihvate. To što ste sami rekli, u tom trenu dijete vrišti, neće se da odvoje od mame, čim uđe u vrtić, odgojiteljica ga totalno zaokupira, tu su njegovi prijatelji, dijete odmah prestane, ali vi ste otišli s onim, s onom ružnom slikom, jer je vama teško u tom trenutku. Kažem, najbitnije je slušati stručno razvojnu odgojiteljice, ipak su one tu i završile i dugo godina i ona će vam dati savjet za svako dijete individualno. Koliko mu treba prilagodba, što napraviti i najbitnije je da je taj nekakav timski rad odgojiteljica i roditelja da je dobar, jer smo mi svi tu zajedno za dobrobit djece. I ta nekakav zajednički odgoj odgojiteljica, roditelja i stručno razvojne službe, nas svi u krajnjem slučaju, je najbitnije jer ćemo tako djetetu sve pojednostavniti. Njih bude koliko u grupi 20-ak, a vas na momente bude jedna teta, jer izađete vi na kraj s njima? Mislim, vjerojatno ih nikad ne dođe toliko. Naše skupine vam jesu pod državnom pedagoškom standardu. Mm-hmm. Ja kad govorim naše, ja vam uvijek pričam o Šibenskoj maslini, mm-hmm, i o Smilju, jer smo mi gradski vrtić. Mi vam imamo grupe po državnom pedagoškom standardu i mi nemamo velike grupe. Onako kako je propisano zakonom, toga se držimo. Kažem vam na početku, dijete kad ima velike poteškoće, ima treću odgojiteljicu koja radi 1-1 s tim djetetom. Zato jesmo bile na fakultetu 3 ili 5 godina i znamo kako izaći s djecom. Jedna vam odgojiteljica, znači dođe u smjenama se radi, jedna vam dođe odgojiteljica 6:30 do podne. To je neposredni rad s djecom. Druga je dođe u 10:30 do 16:30. Ono što je dalje od tih 5:30 sati, to su pripreme za sutra, to je pisanje pedagoške dokumentacije. To su projekti, to je na laptopu, znači tih 8 sati odgojiteljica tako odradi. Neposredni rad s djecom je 5:30. Kažem, grupe nisu pretrpane, sve je na odgojiteljici i nemamo s tim problema. Oni vas vjerojatno i poštuju na neki drugi način, to je nekakav red, jel tako? Naravno, drugačije je kući, a drugačije je u vrtiću. Zadnje, kad sam ja radila u kućici, smo imali 25 predškolaca, ali to je bilo kao violina. Svaka super, vam čast. Super, moja kolegica Maja Huljev i ja smo to odradile tu godinu, ali to je bilo prekrasno. Mi smo van non stop bili u gradu i kolegica moja Duška, mi smo nekako uvijek idemo s tim da nam preškolci i djeca u vrtiću moraju znati najviše o našem gradu. Ta ljubav prema gradu će ih voditi kasnije prema tome i da poštuju druge, da svoje vole. Tako smo mi puno potrošili sati i dana, projekt je bio onda moj Šibenik, puno smo šetali. Mi bi bili u koloni, nas 2 sa 50 djece. Ali nikad, niko, stvarno, jel to, kako se dogovoriš, povjerenje između nas i njih je najbitnije. Stvarno je bilo super. Svaka vam čast, ja bih vam dala beneficirani radni staž, vjerovatno, nakon 10 dana dobla nervni snom, ne znam. Ja bih voljela da naše odgojiteljice imaju beneficirani radni staž, ali opet ne možemo funkcionirati, a da ne spomenemo i naše tehničko osoblje i administrativno osoblje, jer svi smo povezani, svi moramo djelovati kao jedna velika obitelj i kao jedan veliki tim, jer svi smo tu jedan za drugoga, ali da bi trebala svaka odgojiteljica imati beneficirani radni staž, što se slaže. Svakako, mislim. Neke tete savjetuju u ljetnim danima, jel, da se djeca makar malo odmore, neka djeca moraju ići u ljetni vrtić. Kako to funkcionira? Djeci je vrtić jednako koji je nama posao. I mi se imamo godišnji odmor i mi se moramo odmoriti, tako je to i njima. Naše odgojiteljice ne mogu ići na godišnji odmor nego samo ljeti. Zimi to nemamo jer je onda nama frekventno i najviše na djece onda ima. Ljeti nam dežuraju 2 vrtića, to je za sad Građa i Tintelinić. Građa kao vrtić i Tintelinić kao jaslice su nam jedne blizu drugoga, pa tako i radi hrane i radi svega. Uvijek kažemo da se djeca moraju odmoriti. Naravno, roditelji koji nemaju gdje s djecom i nema ih ko čuvati da će doći u vrtić. Ono što se tada događa to je da u toj skupini su i druga djeca i možda je djetetu to i drugi objekt, a i odgojiteljice se mijenjaju s obzirom na to koliko imaju ljeti odraditi. Nama je ljeti isto odgojno obrazovni rad jednak kao i zimi. Nama je ljeti, odgojiteljice imaju zadatke, odnosno znadu što će raditi s djecom.
Nije da je to čuvalište, mi nikad nismo čuvalište i nismo ono tete da samo im da ispit, kao što znadu roditelji, nažalost, samo tako percipirat, ali to je jedan ozbiljan odgojno-obrazovni rad koji se radi i ljeti i zimi, tako da ako me god treba ljetni vrtić, mi smo tu. I u koroni nismo zatvorili vrtić, imali smo šibenske tiče naše otvorene, tako da naš rad nikad nije stao. Možda i tetama sigurno nije toliko jednostavno, jer i ti se navikneš na svoju skupinu, na svoju sobu, mislim, to su neke navike koje stičeš dnevno. Kažu da smo mi odgojiteljice sa 9 lica, mi smo vam sve, i psiholog, i pedagog u nekim situacijama, i prilagodimo se stvarno na puno toga. Ono što se kaže da imamo oči na leđima, tako i je. Uši da čujemo sve, prilagodu se, jer jednostavno tako smo naučile. Prilagodiš se na djecu, djeca se prilagode vrlo brzo na tebe, pogotovo starija, kad je vrtićka dob. Ali opet kažem, ljeto je svima nekako za mir, odmor i za sunce i more, pogotovo nama u Šibeniku. I dječji festival, naravno, kad krene međunarodni dječji festival, onda kod da staje sve, kod da nema više ni posla, ni škole, ni vrtića i da djeca uživaju, da su to njihova 2 tjedna, pogotovo kasnije kad se to i završi. Tako da uvijek preporučam ko može, naravno da uživa sa svojom djecom koliko može u ljetnim radostima, a ko ne može, mi smo tu da oni uživaju s nama i mi s njima. Evo, još mi je samo nešto zapelo za uho. Rekli ste, napokon ćete sad tu s Ljubicom dobiti svoju kuhinju. To vam je, pretpostavljam, jako bitno, jer danas postoje djeca koja stvarno ne mogu jesti sve namirnice. Je, a mi već dugo imamo djecu koje imaju alergije i nemamo s tim problema. Stvarno, djeca koja ne mogu jesti sve, posebno se za njih kuha. Mm-hmm. Ono, ako ne može jaje ili ne znam koje namirnice, ne smiju, samo donesu potvrdu od doktora i točno u kuhinji piše ko, šta, kako i mi se toga strogo čuvamo i držimo. Kod nas nema ni proslave rođendana, takve su se prije slavili. E, a to mi je ono isto razumljivo 100%, Ali opet, tradicionalno ti nekako bude malo je, ali žao. Tu vam je kreativnost odgojiteljica. Ono što se može donijeti, to vam je kuglov, onaj mora biti zapakiran, mora imati svoju oznaku na sebi. To su vam sokovi, negazirani, i to vam je voće sezonsko i ono suho. Odgojiteljice, kakve napravu torte od tog voća i kako to sve skupa izgleda i kako djeca pojedu to se voće i taj kuglov, mi bi rekli svaka čast. Ma ne, na domjesto oni to popodne u nekoj igraonici. To vjerujem, ali mi to stvarno ne smijemo. I zbog velikih alergija i zbog jednostavno zdrave hrane, kažem, mi smo u HACCP sustavu, mi se stvarno držimo svih zakona i regula i kod nas je hrana stvarno ono po PS-u. Evo, proveli smo uglavnom cijelu emisiju pričajući o djeci. Možemo i reći roditeljima nekako, ja ću prva započeti jer je meni to nekad teško, ali jednostavno da se moraju opustiti, da moraju vjerovati vama, moraju vjerovati u sustav, moraju stvoriti neku struka, da. Vezu, povjerenje. To je najbitnije, kao što smo rekli, timski rad, iskrenost, i to nas vodi pravim putem, znači vezano je za našu djecu i da dobro i odgojimo svako naše dijete. Naravno, povjerenje nam je tu najvažnije i ovim putem bi stvarno zahvalila opet roditeljima i na teške 2 godine korone i zahvala bi roditeljima koji, evo, po prvi put u ovoj godini smo imali listu čekanja i to je najviše jaslice, možda nekih 13 roditelja koji vjerno i dalje čekaju svoje mjesto u vrtiću, ali evo sad ćemo s ovim upisima to riješiti. Opet se vraćam, lani smo otvorili 2 nove jasličke skupine, to nam je i budućnost. Stvarno, gdje god možemo, otvorit ćemo što više, da nam sva djeca budu upisana u vrtiće i da roditelji nemaju problema. Zahvaljujem još jedan puta roditeljima, cijeloj stručno razvojnoj službi, odgojiteljima, tehničkom administrativnom djelatnicima, cijelom dječjem vrtiću Smilje, evo, pogotovo roditeljima koji su prepoznali naše programe, naše projekte, naše energetske obnove, uređenje dvorišta i svega što smo napravili zadnjih 7 godina i što su
njihovo povjerenje, odnosno njihovo najveće blago povjerili nama, dječjem vrtiću Smilje i našim odgojiteljicama. Nije to lako, svakako nije lako. Gospođo Rakić, hvala vam puno što ste bili naša gošća. Hvala vama što Želim ste došli. Želim vam puno sreće u budućem radu i nadam se da ćemo se ovako češće vidjeti sa nekim novim projektima. Nadam se i ja i dobro mi došli sljedeći put. Hvala. Poštovani gledatelji, pratili ste još jednu emisiju Na raskrižju. Mi se vidimo ponovo za tjedan dana.